Poštovani gledatelji, evo nas još jednom zajedno u emisiji s povodom. Prava prilika da bolje upoznamo ljude koji su svoj profesionalni život i rad prije svega posvetili našim krajevima. Nećemo u početku duljiti, pogledajte jedan mali uvodni prilog. Akademika Božu Žepića poznajem nekoliko desetljeća. Kroz tih nekoliko desetljeća izgradili smo izvanredne osobne i obiteljske odnose. Poznaje ga kao vrlo predanog sveučilišnog profesora i vrlo plodnog pravnog pisca koji je odgojio generacije mladih pravnika i na koncu doživio najviše akademsko priznanje profesora emeritusa. S profesorom Žepićem surađivao sam u Matici Hrvatskoj jedno cijelo desetljeće, dakle u Matici, najstarijoj kulturnoj instituciji hrvatskog naroda, koja je za svoj predan rad doživjela dva izvanredna velika, zapravo najveća priznanja, Zlatnu povelju glavne skupštine za najveće kulturno postignuće u skoro dvostoljetnoj povijesti Matice, bilo kada i bilo igdje, i najveće odličje predsjednika Republike Hrvatske. Akademik Žepić u radu, u ovakvom radu ogranka Matice Hrvatske dao je izvanredan doprinos i ostavio neizbrisiv trag. U posljednje vrijeme surađujemo kao akademici u Hrvatskoj akademiji za znanost i umjetnost, on u ulozi do predsjednika, a ja u ulozi glavnog tajnika Hrvatske akademije za znanost i umjetnost u Bosni i Hercegovini. Kad sve skupa saberemo, možemo reći da je profesor Žepić zaista profesor emeritus i zaista akademik. Jedno ili dva desetljeća, praktično od početka rata, tamo od 90. godina, profesor Žepić je napisao nekoliko kapitalnih dijela, a njegova posljednja knjiga, Nacija, nacionalno pitanje, je zaista nešto što bi trebao imati svatko tko se hoće baviti bilo politikom, bilo naukom ili nekim drugim društvenim aktivnostima. Dakle, vrlo plodan pravni pisac i vrlo plodan znanstvenik, a osim toga zaista primjer jednog obiteljskog čovjeka koji vodi računa o svemu, o svojoj obitelji užoj, o svojoj obitelji široj, i koji predano njeguje odnos sa svojom postojbinom, sa svojim tuzlanskim krajem. Drago mi je na početku današnje emisije najaviti kako ćemo porazgovarati ne samo o temama koje obrađuju knjige našeg gosta, već i o drugim pitanjima koja onako godinama lebde iznad ovog društva. Pitanje hrvatskog naroda i svojevrsnog vakuma na koji smo već nekako i naviknuli, ali je vrijeme za rješenje neke vrste će vjerojatno doći, pa stoga trebamo što bolje poznavati činjenično stanje. Upravo zbog toga smo pozvali akademika Božu Žepića, kojemu želim dobrodošlicu. Profesore, dobro vam došli na našu TV. Dobar večer. Dobar večer, hvala vam lijepo na pozivu i koristim prigodu pozdraviti sve gledatelje. Hvala i u ime redakcije naše TV. Nekima ste bili profesor ovdje, vidjeli smo ovdje na hodniku. Baš što se tiče vašeg profesionalnog rada i života, dok smo se pripremali za emisiju, govorili smo kako većinom Hrvati, bar je tako do sada običaj bio, najčešće gledaju Hrvatsku radioteleviziju, više se informiraju o događajima preko granice, a možda nedovoljno poznaju naše ljude i naše događaje, pa samim tim i kontekst. Idemo iz toga malo upoznati s vama. Božo Žepić, jedna kratka biografija, kako je tekao vaš osobni profesionalni život? Što ću vam reći, na promociji moje knjige Nacija i nacionalno pitanje, ja sam rekao jednu misao da uskoro slijedi moje obilježavanje 40 godina života i rada u Mostaru, a s onih prethodnih 40 života i rada u mojim rodnim Živincama kod Tuzle i u Tuzli. Dakle, ako ste tražili nekog ko je podjednako s jedne strane Bosanac jer je rođen u Bosni, ako to u regionalnom smislu razumijemo, a ne u nacionalnom, i nekog ko je Hercegovac zato što je isto toliko proživio u Hercegovini, eto, rijetko ćete naći prigodu nekog drugog
Znači, vi povezujete baš cjelovitu Bosnu i Hercegovinu svojim životnim iskustvom. Pa jesam, ali neki su i znanstvenici to uočili i onda kad su citirali moje knjige, onda su to uzeli kao argument. Evo, ako su Hercegovci pristrani u nekim stvarima, pa ih tako promatrate kao recimo formirali su za sebe Herceg Bosnu, ne misleći na Hrvate u Bosni, evo čovjeka koji drugčije govori i koji može i iz jedne i druge pozicije ocijeniti što je istina. Po biti tako je, možete vi pročitati, ne znam, stotine članaka, radova, knjiga o Bosni, ali opet ako niste iskusili onaj život, ne možete točno poznavati ni mentalitet, ni ono o čemu svakodnevno ljudi razgovaraju, ni kako se kreće javno mijenja. Slažete se vi s tim da je treba provesti neko određeno vrijeme negdje da se razumije okolina? Upravo tako, to se posebno osjeća kod ljudi iz Zagreba, da, koji dolaze u Bosnu i Hercegovinu i o njoj su nešto pročitali, nikad nisu živjeli, dođu službeno na dan, dva i odu nazad, misle da sve znaju. Oni znaju opće stvari, ali znanje je često ne samo u općim postavkama i tezama, nego i u konkretnim detaljima. To njima nedostaje i to se dade primijetiti. Kako ste se odlučili svoje znanje usmjeravati prema sociologiji, pravu, politici? Što vas je odvelo u tom smjeru? Kada se probudio taj interes? Mogu vam reći, moja je ovako, moj životopis je potpuno specifičan i ja ga ovdje i ne želim potpuno otkrivati jer upravo na tom radim na jednoj novoj knjizi. Jasno. Moj životni put. Ali kao mlad, mlad čovjek, tu negdje vaših godina, bio sam vrlo aktivan u radu mladeži toga vremena u mom rodnom kraju i onda je tako ocijenili su i drugi da sam ja po nekim mojim istupima pokazao sposobnost da za posebno razumijevanje društvenih i političkih procesa. I onda je tadašnja kadrovska politika usmjerila me na Fakultet političkih znanosti. Tamo sam uzeo smjer za sociologiju i stekao zvanje profesora sociologije. A poslije sam upisao pravo na postdiplomskom studiju i završio sva tri stupnja specijalizaciju, magistraturu i doktorat na Pravnom fakultetu. Uz to, dosta sam pisao i dugo predavao suvremene političke sustave na Pravnom i Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru i onda sam tako u okviru moje struke interdisciplinarno usmjeren na sociologiju, radno i socijalno pravo i politologiju, odnosno uže političke sustave. Ako se ne varamo, proveli ste svoj dio života i u Banja Luci, pa vjerojatno ste bili vezani profesionalno i za Sarajevo. Kada danas odete u te gradove, što primijetite ovako kao običan čovjek? Što se najviše promijenilo? Ili možda nije? Ja sam vam, kad smo već kod Banja Luke, doktorirao u Banja Luci na Pravnom fakultetu kao prvi doktorant toga fakulteta. Zanimljivo. I to je upisano u povijest univerziteta u Banja Luci. I danas dan imam tamo i kolege i prijatelje i neke moje studente koji su sa mnom studirali. Ono što se u Banja Luci može vidjeti da je to jedan evropski lijepi grad u kome se može čovjek i lijepo osjećati. Gostovao sam u emisijama na poziv njihovih novinara i u vrijeme odmah poslije rata, onda kad se baš slobodno nije moglo putovati i nisam nikad doživio nikakve neprijatnosti. Osobito uvijek me pozivaju kad su znanstveni skupovi u Akademiji nauka Republike Srpske. Sudjelujem na tim skupovima i što bi se reklo, dobro se razumijemo i u dobrim smo relacijama. Nešto je slabija ova veza sa Sarajevom.
Sarajevo također poprima obrise evropskog grada, ali mnogo toga još uvijek ima i onog čaršijskog, onoga što je jeli zatvoreno u ovoj kotlini sarajevskoj. Sretnete ljude koji ne vide daleko ni preko Igmana, niti tamo preko Karaule i na druge strane. Tako da mislim trebalo bi poraditi i mi u akademijama, u sve tri akademije, ali i političari na tome da se više vodi dijalog na ovoj internacionalnoj razini. Naravno, vi ste se kao sociolog i pravnik naravno bavili problemima u BiH, izazovima u ovoj državi. Kada pogledamo unatrag od dolaska demokracije, obično se priča o nekim negativnim stvarima, ali ja bih htio, možete li nam izdvojiti nešto pozitivno u čemu je Bosna i Hercegovina napravila korak naprijed? Može li se nešto izdvojiti? Evo, kako vi na to gledate? Općenito ja mislim, kad vi govorite o demokraciji, da je napravljen korak naprijed u smislu višestranačja. Jasno, i a ostalo o tom potom. Da nema više onog političkog monopola jedne stranke, jedne političke ideje, jedne ideologije. I to višestranačje puno znači. Stvorena je jedna nova klima i kad mene pitaju ljudi šta se promijenilo, evo, to se promijenilo, slobodnije se može govoriti. Ja u ona vremena ranije nikad nisam se usudio pisati nešto o političkom pluralizmu, a to znači višestranačju i zagovarati tu tezu, jer je to bila tabu tema i gotovo zabranjena. Svakako bi tako progovorio u prilog višestranačja, značilo bi da je prekršio Ustav i da može biti kazneno gonjen. Nikad nisam pisao o međunacionalnim odnosima i o pitanju, o teološkim pitanjima, odnosu crkve da. I države. Tako da, izbjegavajući te teme, samo sam prije rata objavio jednu knjigu, to je bila u stvari za publiciranje primjerena moja doktorska disertacija Društveno-pravni položaj invalida rada. U ove druge nisam ulazio i kad sam počeo pisati prvi udžbenik iz sociologije, najzabrinutija bila je moja supruga, stalno mi govorila nemoj, možeš na tom pitanju stradati. Međutim, i to i još evo 10 knjiga izašlo je, pola je njih posvećeno Bosni i Hercegovini. Nemam nikakvih problema ni s kakve strane, ni iz jednog naroda, ni iz jedne akademije, niti reakcija negativnih na ono što ja u mojim knjigama zastupam, a to je lakše postići ako čovjek ne nastupa subjektivno, nego objektivno. Ne traži za svoj narod ništa što drugi nemaju, nikakvu privilegiju, ali zato mu i međunarodno i domaće pravo, pa i Dejtonski mirovni sporazum ostavlja mogućnost da s pravnog stajališta uvijek kaže mi zahtijevamo jednakopravnost s drugima, no to u praksi nije još uvijek. Tako, jedan znanstveni pogled unutar zadanih okvira. Može se to tako nazvati jedan? Upravo tako. Ja smatram da postoje stvari koje se moraju razriješiti. Jedno je što u Ustavu piše formalno da smo jednakopravni i nažalost mnogi na tu tezu nasjedaju. Pa i novinari, eto to što to Hrvati, šta vam to fali u ovakvoj državi. A kad uđete u detalje i vidite, evo, od medija, od Hrvatske televizije pa ili kanala na hrvatskom jeziku, još bolje rečeno, tolike godine nema ništa. Dotle je to glorificirano naopako u Sarajevu i gledištima nekih političara. Da je, evo, dadnemo li još kanal Hrvatima, to je stvaranje trećeg entiteta. Mi smo se u biti naviknuli na neke entitet. Krivo postavljene stvari. Postale su nam, nažalost, normalne. Više o njima uopće i ne promišljamo. Kazali ste, lijepo su vas prihvatili u Banja Luci, razgovarate s kolegama iz struke i ostalima, pa ste bili i u Sarajevu. Mi znamo da postoje tri različita pogleda na BiH
stvarnost. Kada razgovarate, evo, recimo, s bošnjačkim intelektualcima, pa možda i srpskim, možete li argumentirano razgovarati? Znamo da je nekome teško promijeniti stav, ali prihvaćaju li se međusobni argumenti? Hoće li to čovjek nekada priznati, iako zna da nije u pravu, kakva su vaša iskustva u tim neformalnim ili formalnim razgovorima s kolegama? Znate što, intelektualci, posebno znanstvenici, uvijek razgovaraju tako da se sve može reći na jedan korektan i neuvredljiv način za drugoga, jer se vodi dijalog u kojem nije moja pozicija vama nametnuti svoj stav i svoje mišljenje da ga vi prihvatite, nego ne ga čujete zašto ja tako mislim, koji su to argumenti, a ja ću poslušati vas. Svako će sebi uzeti ono što je dobro i korigirati eventualno svoje stavove. I u tom smislu nema problema. Mene nikad nigdje nitko nije prekinuo da kaže ne možete to reći. I kad sam govorio suprotno politici jednog ili drugoga naroda, nikad nije bilo takvih intervencija. Dakle, može se govoriti, ali znanost, osobito društvena znanost u Bosni i Hercegovini, potpuno je pod paskom politike, možda još i više nego što je bila u onom sustavu. Danas možete i govoriti i pisati o svemu, ali sve se to ipak na određeni način evidentira i nema mogućnosti da se razbiju ove granice koje postoje između političkih stavova tri nacionalne politike. Jasno, postoji jedno veliko nepovjerenje prije svega između međunarodne zajednice. Veliko nepovjerenje i velike razlike u interesnom smislu. Kada govorimo o argumentima dvije strane, evo vidjeli smo nedavno, lokalni izbori su završeni, ostao je gorak okus nakon događaja u Stocu. Kako vi gledate na ove netom završene izbore, pa i na te same nemile događaje u Stocu? Izbori su demokratski akt. Ako postoji nešto gdje u izvornom smislu demokracija dolazi do izražaja, shvaćamo li je u smislu definicije koju su dali još stari Grci, da je demokracija oblik upravljanja naroda državom i političkim procesima i svojim životom, onda vidite, ima demokracije i ona se na izborima najbolje pokazuje. Problem je kad se izbori završe, šta je od onog što je rečeno ozbiljno i da će onda oni koji su izabrani sjesti pa napraviti program kako to realizirati, kako stvoriti. Ne vidim tu da je demokracija, što više. Znate, kad promatrao sam i neka važna događanja, neke važne skupove, mislim da je na sceni daleko više tehnobirokracija nego demokracija. Da malo pojasnimo gledateljima, ako se sada pitaju što bi to točno značilo tehnobirokracija, možete li nam približiti taj pojam? Da, pitaju se za stručna pitanja tehničari i stručnjaci i postavljaju na pozicije gdje mogu odlučivati o bitnim pitanjima, a ne pita se naroda. Demokracija uvijek podrazumijeva da se nađe načina kako narod pitati je li ovaj zakon, je li ova odluka dobra, što će ona značiti, kako će se ona odraziti na prava građana, na prava radnika, na prava socijalno ugroženih i tako dalje. Te komunikacije uglavnom nema. Sve se završava u parlamentu. U parlamentu se zna da su koje su stranke vladajuće i svako po onom načelu imperativnog mandata mora zastupati stav stranke i glasovati onako kako to stranka traži. A onda se u stranačkoj hijerarhiji to sve svodi na klub, šta je rekao klub, a u klubu šta je rekao lider, kakvu poziciju treba zauzeti. Prema tome,
Znate, birokracija je opet s druge strane upravljanje državnih činovnika društvenim procesima i danas vi imate ne znam koliko prava, ali kad ih dođete realizirati kod najnižeg činovnika, vidjet ćete kako ćete teško ostvariti svoje pravo. Ja sam to doživio osobno, makoliko znam o pravu, da podnesete zahtjev i nikad ne znate kad će vam biti neko pitanje riješeno, samo vam kažu čekajte i kad dođete opet dođite sutra i tako dalje. Dakle, jedan je stranac došao na granicu Hrvatske pa je imao problema i počeli mu se ispričavati za taj odnos službenika koji je prekardašio. A onda vam kaže, ne morate se truditi, ja to razumijem, i mi u Europi imamo svoju birokraciju, ovo je samo jedan birokratski čin. Da, birokracija, demokracija uz prefiks tehno i mnoge anomalije. Ali evo da se malo vratimo na vaš rad. Vi ste naravno i članom Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Bosni i Hercegovini. Kako ste zadovoljni? Jedna šira tema, kazali smo, sama akademija. Jeste zadovoljni onim kako ona funkcionira, što može bolje? Koliko ona u biti, koliko će značiti u budućim godinama, jer postoji tek nepune dvije godine, ako se ne varam? Mi smo zadovoljni što je do formiranja akademije uopće došlo. Vi ste možda pratili, možda niste, ali javnost zna da smo mi 12 godina pripremali zakon o akademiji da bi ona bila donesena na zakonu, a da to ne bi bila neka udruga građana koju bi formirali jeli pojedinci mimo zakona. I napokon se uspjelo da naša županija usvoji takav zakon. Ali prva stvar je da i prvi problem je da su postojali ljudi koji nisu mogli čekati da se akademija formira, nego su požurili pa formirali akademiju kao udrugu građana i pod istim imenom Hrvatska akademija za znanost i umjetnost. Dobro. Tako da sada imamo dvije akademije, nakon toga došla je ova kad je usvojen zakon, formirana na zakonu. I sad smo stvorilo se tu nerazumijevanje. Šta je jedna, šta je druga? Da vam kažem, kad sam ja upitao kolegu i odgovarajuću osobu, nije bitno koga, koji je se pitao u toj drugoj akademiji, mi još nismo uopće sjeli da razgovaramo međusobno o tim pitanjima. On mi je rekao, pa šta smeta, pa može biti 10 akademija. A evo ja ću vam reći, smeta, jer napisali smo pismo da bismo želili suradnju sa Hrvatskom akademijom u Zagrebu i onda su nas pitali, dobro, a koja ste vi akademija, jer mi imamo već jedno pismo i poziv i zahtjev za suradnju sa Hrvatskom akademijom u Mostaru. To je jedan problem. I on je pokrenut ovih dana, mi se nadamo da će to biti uspješno prevladano. Međutim, a drugi problem, usvojen je zakon koji uopće nije riješio pitanje financiranja akademije. Nastala je akademija na ledini kao neželjeno donošće koja nema, u početku nije imala čak ni telefona, ni prostorije. Sad smo dobili neke prostorije tamo na Strojarskom fakultetu, adaptirane i tri kancelarije, ali nemate ni za telefon da ga platite, nemate za dvoje službenika jednu tajnicu na telefonu i jednu voditeljicu koja vodi financijske poslove, to mora biti po zakonu, a nijedan akademik nema nikakva primanja po tom osnovu, za razliku od akademija u Banja Luci i Sarajevu, gdje njihovi akademici imaju tu negdje, koliko je meni poznato, po 1000 maraka, no nije primanja na zvanje, no to je manji problem od ovoga
koji se tiče poslovanja akademije. Da, kako stvari ćete, kako su razvodnjene, da ih tako nazovemo nekako. Kako ćete napraviti znanstveni skup ako za to nemate novaca? Kako ćete pokrenuti časopis ako nemate s čime? I šta se sad događa? Predsjednik akademije, koji je čovjek, eminentan stručnjak, uvažen i cijenjen u ovoj sredini, ništa mu ne preostaje drugo nego da od jednog do drugog političara traži razgovor, piše im pisma i moli za sredstva da bi barem nešto mogli učiniti, a eto već smo nešto i napravili, jedan veliki znanstveni skup na ove demografske teme, teme demografskog stanja i obnove Hrvata u Bosni i Hercegovini. Pokrećemo u okviru razreda i neke druge teme, pripremamo se za neke projekte, nadamo se da će budućnost biti veća. Hoću reći, bolje je imati išta nego ništa i bolje je da imamo istina. Akademiju, ovo su njezine porođajne muke, ona će jednog dana stasati i kada dođe vjerojatno vaša generacija mladih ljudi za nekih narednih 40 godina u poziciju voditi akademiju, imat će sasvim druge uvjete nego što je to sada kako jest. Nadamo se da neće netko sa strane kazati evo Hrvati ne mogu uspostaviti svoju akademiju, ne treba im dati ni neke druge institucije i privilegije. Mi dajemo često povoda za tako što je ovo jedan od povoda, nije se to ni smjelo ni trebalo tako dogoditi, ali se je dogodilo. Ja. No dobro, kazali ste jednu zanimljivu stvar, demografija. Akademija, pretpostavljam, ljudi iz akademije su prepoznali važnost toga pitanja, ma ne samo u Hercegovini, ne samo po pitanju Hrvata u Bosni i Hercegovini, već i u Hrvatskoj, već i nekim drugim zemljama. Može li se dogoditi jednostavno s godinama, s demografskim padom, da se postave neke realne osnove, da se Bosna i Hercegovina preuredi baš na tom drastičnom smanjenju broja Hrvata? Je li to jedna realna opasnost? Kako vi na to gledate? Realna opasnost jest. Vi, ako bi se dogodilo i kad bi se dogodilo da broj Hrvata spadne negdje ispod 10% u Bosni i Hercegovini, a po pravima kojima stvarno raspolažu kao narod i položaju u kojem jesu u političkom sustavu ovakav kakav jest, daleko su ispod, kao što sam i prethodno rekao, onda se može dogoditi da narod klizne na pozicije nacionalne manjine. Jednostavno više cijenjeni, nema snage u pregovorima da, sa cijenjeni, svojom veličinom. Cijenjeni biskup Komarica je neki dan u Osijeku upravo rekao to. Mi smo u Bosni i Hercegovini već na pozicijama nacionalne manjine prema onome kako se prema nama odnose. Dakle, vi imate zapisano i u Ustavu i u Dejtonskom mirovnom sporazumu da ste konstitutivni narod. Ali ako nemate kritičnu masu, vi nemate snagu nositi se s drugima u smislu donošenja krucijalnih političkih odluka koje se tiču života i opstanka jednog naroda. I dakako, ako ljudi mladi, školovani idu vani iz Bosne i Hercegovine u Hrvatsku, a onda iz Hrvatske dalje, sve ste više u poziciji da vam se dogodi neželjena sudbina. Ja uvijek pokušavam optimistički razmišljati i djelovati i nadam se da se to neće dogoditi. Uskoro će izaći naš časopis Motrišta. Dobro. U kome će biti rezultati objavljeni sa ovog skupa i svi radovi koji su tamo prezentirani, pa će šira javnost moći i ova pitanja detaljnije vidjeti i proučiti i upoznati se sa stanjem, odnosno što nam se sve to može dogoditi u budućnosti. Vi ste o tome pisali u svojim knjigama. Među prvim, ako se ne varam, dijelima akademije je i tiskana vaša knjiga Nacija i nacionalno pitanje. Kada je izišla, razgovarali smo za neki drugi medij o njoj. Tu zaista podrobno opisujete pojmove i nacije i uređenja političkoga, zaista kao jedan udžbenik za sve one koji žele upoznati Bosnu i Hercegovinu. Kažete mi,
Kakve su reakcije, evo, što vam ljudi kažu koji su je pročitali? Prošlo je već određeno vrijeme, kako se knjiga može lijepo analizirati, kakve su povratne informacije? Ono što ja znam, to je da su je pročitali barem površno, jeli na brzinu, moji recenzenti i promotori. Uh-huh. Knjiga je promovirana na desetak mjesta, između ostalog i u Hrvatskoj, i u Zagrebu, i u Dubrovniku, u Bosni i Hercegovini također na više mjesta. Izostala je promocija u Tuzli, koja je bila dogovorena, ali odgođena zato što su iz Hrvatskog doma zaključili da bi promocija takve knjige i takvog autora s takvom temom mogla izazvati dalje pogoršanje položaja Hrvata u tom kraju, pa je odgođeno i nije održana ta promocija. Ono što je rečeno i što su rekli promotori, ja mislim da mogu biti prezadovoljan. Ali do koga je ona sve došla, gdje se ona sve zaustavila, jedno dvije trećine toga ja sam poklonio širom Bosne i Hercegovine, pa i dosta toga u inozemstvo. Ali malo je toga otkupljeno, malo je toga u knjižnicama, malo je reakcija sa strane, nemam uvida u to. Mislim da je to knjiga koja je prva u nakladi naše akademije, prvo njezino izdanje i predstavljanje u javnosti, da zaslužuje mnogo veću pozornost, da je što više bilo ideja i na promociji u Mostaru da se ona sažme i dotjera. Yes. I objavi na stranom jeziku da bi se dostavila i strancima, a da neće izostati poticaj da dođe do svakog našeg političara i da mu bude na neki način to priručnik na stolu. No, to ovo drugo se nije dogodilo. Nikakvih u tom pravcu nije bilo nikakve podrške i nikakvih inicijativa. Imate li prigodu razgovarati s hrvatskim političarima? Ne mora to biti o knjizi, ali naravno o onome što se krije u knjizi, sve one teze o naciji, nacionalnom pitanju, o ustavnim promjenama, na nekim skupovima ili možda privatno. Razgovarate li s hrvatskim političarima i mogu li njima vaša razmišljanja, vaše teze poslužiti kao jedna osnova za sadašnje pregovore, za buduće pregovore o nužnim reformama? S onima s kojima sam razgovarao rekli su da mogu. Da. I da im je to dobro došlo. Recimo, jedan eminentan naš i stručnjak i političar za moju knjigu Kritika politike, koja je ostala anonimus u javnosti i puna mi je garaža tih knjiga, rekao je da je to pravi udžbenik iz politike, da on ne bi, kad bi se njega pitalo, pustio, i tako je rekao i na promociji u Odžaku, u Orašju, ne bi nijednog političara pustio hrvatskog da se bavi politikom dok ne pročita i ne položi kod profesora ispit iz politike. Ja, ima, ovo smisla, je sada, ima smisla. Jel, jedna digresija od ovog što vi pitate. Ali tako vam je to i sa ovom nacija i nacionalno pitanje. Recimo, rekao mi jedan eminentni, ugledni, iskusni svećenik. Dobro. Da je njemu bila izuzetno korisna, jer primjerice, mnogi ljudi su ga pitali, ma kakva je razlika između nacije i naroda? Stalno to slušamo, brkamo, je li to isto ili je različito? Kakva je razlika između nacionalizma i anacionalizma? I tako dalje. On kaže, sve što sam znao, rekao sam ljudima, ali pomogli ste mi da i ja sebi raščistim određene stvari i sad mi je sasvim jasno da mogu razjasniti i drugima. No, nikakvih reakcija nema, ni pozitivnih, ni negativnih, u smislu da sam vidio negdje u tisku da je netko dao neku kritiku, da, ili da je opet dao neku pozitivnu ocjenu.
da je reagirao na bilo koji način. Dakle, ona je podobro ostala i ova knjiga, jeli, da nije došla do onih kojima bi trebala doći u ruke i da je pročitaju. Tako da ja nemam, nakon što sam bio savjetnik predsjednika federacije 4 godine, a onda savjetnik predsjednika Doma naroda iz reda hrvatskog naroda, predsjednika federacije gospodina Lužanskog, a onda predsjednika Doma naroda Ilije Filipovića. Poslije toga nemam nikakvu šansu s našim političarima razgovarati i do nekih je gotovo nemoguće doći, tako da, znate, ja sam zadovoljan, imam svoju obitelj, imam svoje knjige, imam na čemu dalje raditi, ne moram se nigdje nametati, ali i oni imaju i oni su zadovoljni, oni imaju svoje komisije za Ustav i za razna politička pitanja i zadovoljavaju se unutar stranaka onim što njihovi stručnjaci kažu, tako da nema između znanstvenika i političara tih susreta i tog dijaloga koji bi nužan bio i neophodan. Za sad svako radi na svom planu. Paralelno na dvije. Evo, nadamo se da neće uvijek tako biti. Što se tiče ustavnih promjena, nećemo sada pojašnjavati sve one pojmove nacije, svatko može zaviriti u vašu knjigu i malo to detaljnije proučiti, ali kada govorimo o ustavnim promjenama u BiH, o tome se stalno priča, malo o tome znamo. Što bi to trebalo biti prije svega ustavne promjene u BiH? I to jest, možemo li se mi, vječno pitanje, možemo li se sami unutar sebe dogovoriti ili to može samo faktor izvana? Može li se uopće Bosna i Hercegovina preustrojiti bez jasne inicijative izvana? Moje je mišljenje da ustavne promjene podrazumijevaju radikalnu, a to će reći korjenitu promjenu postojećeg ustava koji je dio međunarodnog Dejtonskog mirovnog sporazuma, je njegov aneks, ali nikad ga nije usvojio parlament države Bosne i Hercegovine, pa onda mnogi kažu Bosna i Hercegovina i nije država jer nema ustava, a ustav je temeljni akt po kome se radi. Polazno stajalište s koga moraju krenuti oni koji ih se pita, a to su prije svega izabrani političari, jer bez njih ne može i bez parlamenta biti promjena ustava, jeste odgovoriti na pitanje može li ovako Bosna i Hercegovina dalje ili ne može. Je li narodu dobro, ima li ona budućnost ovako uređena ili neuređena, bolje rečeno. I hoćemo li ili nećemo. Postoji li politička volja, ako ne valja ovako, a meni svi govore da ne može, i građani, i studenti, i novinari, očito je da su brojni problemi i da to treba mijenjati. Polazna osnova mora biti jednakopravnost. Na jednoj strani pojedinca, svih pojedinaca, svih građana Bosne i Hercegovine, na drugoj strani jednakopravnost konstitutivnih naroda, 3 naroda, te nacionalne skupine. A to podrazumijeva da se drugo pod drugo mora odgovoriti hoće li ostati i je li prihvatljiva dvojentitetska Bosna i Hercegovina? Ako nije, šta je alternativa? Alternativa može biti da se napravi građanska, koju zagovara u pravilu bošnjačka politika, da se napravi Bosna i Hercegovina kao labava konfederacija, koju ideju zastupa uglavnom srpska politika, ili će to biti federacija čvršća ili manje čvrsta, kako se dogovorimo, koju zastupa hrvatska politika. Smatrate li vi, ispričavam se... Da vam kažem, izvolite. Svaki razgovor, dakle, o tom pitanju podrazumijeva
hoće li ostati entiteti ili neće. Ili se mora ukinuti Republika Srpska, pa zemlja urediti na novim osnovama. Ili se mora uvažiti Republika Srpska kao činjenica, kao dio međunarodnog sporazuma, kao ono za što su se naši političari na odgovarajuće mjesto u ime nas, ne pitajući, izjasnili i prihvatili i potpisali. Ako će ostati, onda tri naroda mogu biti jednakopravna samo da se Bosna i Hercegovina uredi od tri republike. Da i Bošnjaci i Hrvati imaju ono što već imaju Srbi. Polazna osnova mora biti to. E sad pazite, nema političke volje među dvije politike, dva veća naroda, srpske i bošnjačke, da se ustav mijenja i da se ovako korijen zahvat napravi u smislu ustavnih promjena. Daleko je više su zainteresirani Hrvati i hrvatska politika za ustavne promjene, ali nemaju snage, nemaju kredibiliteta pokrenuti stvari i dovesti ove druge za zajednički stol. Nešto je učinjeno u Prudu, jeli, kao prudski sporazum, i to je bila dobra osnova da se može ići dalje. Odmah su radikali ili ja ih često zovem jastrebovi iz sva tri naroda napali svakog svoga lidera, evo više neće biti, bit će drukčije, a nije ono što mi hoćemo. Pa i ne može biti, mora netko odstupiti od nečeg, mora se naći kompromis. Jel? Dakle, mi to sami ne možemo. Ovi iz međunarodne zajednice peru ruke od Bosne i Hercegovine ovakve, oni su je ovako napravili, prije svega jeli, doveli i kazali, eno, neki dan je Krešo Zubek rekao, jednostavno, niste imali izbora. Morao sam prihvatiti ono što je na stolu i nije bilo druge. Pod pritiskom sam to potpisao, a on je potpisao onaj prvi sporazum vašingtonski po kome nema Herceg Bosne, jeli, nema hrvatskog entiteta. Ja prihvaćam da je prije svega potrebno unutarnje snage dovesti na tu razinu međusobnog razumijevanja da ne možemo ovako, a ne možemo u Europu, po mom uvjerenju, nikako doći s ovakvim ustavom, i da je bolje što prije sjesti pa to uraditi, ali uz asistenciju i u smislu moderatora, jeli, uloge moderatora međunarodne zajednice i njezinih stručnjaka. Ne može to bez njih. Ne mogu oni sebe amnestirati od ovakvog stanja koje ne valja i koje je neodrživo. Tako je, to je jednostavno čista logika. I kazati sada, eto, vas vi se dogovorite. Da je mogao biti dogovor, ne bi bilo rata. Da je mogao biti dogovor za ovih 20 godina, pronašlo bi se nešto drugo. Prema tome, samo dijalogom, međusobnim razumijevanjem i uvjetom da ne može Bosna i Hercegovina u Europsku uniju, a to posebno moraju Hrvati inzistirati, hrvatska politika, dok se ustav ne promijeni i ne uredi da budu jednakopravni narodi. Odemo li mi tamo nekim slučajem, popuštanjem i tako dalje, neravnopravni, ko zna za daleka vremena hoćemo li ikada postići jednakopravnost kao narod u Bosni i Hercegovini s drugima? Teška pitanja, ali kada gledamo na Bosnu i Hercegovini, sami govorite, političari se trebaju dogovoriti. Imaju li oni snage kao političke elite, izabrani predstavnici u teoriji, i da imaju najbolju volju i da imaju svo stručno znanje, mogu li on to napraviti bez potpore svoga naroda? Evo, recimo, mi smo izabrani predstavnici, mi smo se dogovorili, ili ipak sve to što se, recimo, tri strane što bi se teoretski dogovorile, treba legitimirati unutar svog korpusa na nekom referendumu, na nekim izborima, ne znam, u kojem pravnom okviru, kako vi na to gledate? Ako misle da mogu, ne pitajući narod, netko će pogriješiti i nastaće opet anomalije kakve danas imamo, a neće to biti demokracija, nego tehnobirokracija. Jel? Narod bez njih ne može, oni moraju predvoditi svoj narod u tom procesu, a to znači međusobno razgovarati, a onda ujedno preko sredstava informiranja
i na druge načine voditi dijalog s narodom, ići u narod, među narod, među građane, u institucije, u ovaj, organizacije civilnog društva, jeli, sve ono što je van državna sfera, i uključujući i Akademiju i Maticu Hrvatsku i Napredak i Crkvu i udruge ovaj, boraca i ovaj, druge institucije koje imamo, da se nađe bolje rješenje od ovoga nego što jeste. Dakle, niti mogu, niti može narod bez političara, niti mogu političari bez naroda, ako će uopće uvažavati demokraciju kao načelo, niti ovi iz međunarodne zajednice hoće, niti bi svi u Bosni i Hercegovini pristali da se nameće neki novi ustav, neko njihovo naravno rješenje. Nužan je, dakle, svestrani dijalog i nužno je ovaj, da se međunarodna zajednica tu uključi, a da glavnu riječ u pregovorima vodi domaća politika i time preuzme odgovornost za budućnost zemlje i naroda na svoja pleća. S hrvatske strane, postoji tu naravno i Hrvatski narodni sabor, neki su ga hvalili nakon ovih lokalnih izbora, da su Hrvati dobro nastupili, bila je otvorena slobodna politička borba gdje su Hrvati većina, a ondje gdje nisu, nastupilo se naravno, što je logično, zajednički. Smatrate li napredak, smatrate li da postoji napredak unutar hrvatske politike, da je se nakon jednog razdoblja razjedinjenja, bar se meni to tako čini, opet krenulo u neko ujedinjenje, bar kada se ide prema onim glavnim državnim institucijama, ne uzimajući u obzir mjesta gdje su Hrvati većina. Je li hrvatska politika dovoljno jedinstvena danas prema tim bitnim pitanjima oko uređenja države? To mi je iškakljivo i ponajteže od ovih pitanja. Svi koji smo i u znanosti i u mirovini, pa više ne ovisimo od toga hoće li nas neko sutra primiti ili neće, da, hoće li nam uzeti knjigu ili neće i tako dalje. Ali opet moramo voditi računa o tome da ne kontriramo političarima. I sad kad je u pitanju Hrvatski narodni sabor, nitko nije javno više zagovarao tu tezu da se ponovno aktivira Hrvatski narodni sabor i bio sretan da to krene. No i nagoviještene su promjene unutar sabora u smislu da on neće biti samo udruga političkih stranaka, nego da će on biti svehrvatski sabor. On je ostao udruga političkih stranaka. Pozivaju se predstavnici iz organizacija civilnog društva, uključujući i Akademiju, kao gosti. I ako su pozvani, mogu ući. Ako nisu, kao što ja nisam dobio poziv kao potpredsjednik Akademije, a mislio sam da mogu, onda su me zaustavili na vratima i nisam mogao ući dok mi nije glavni tajnik skinuo svoju kolajnu i stavio, pa smo ušli. I onda je bilo veliko moje razočarenje da jedna strana predlaže rješenje. Kad glavni digne zeleno svjetlo, za njim svi drugi iz njegovog bloka podižu zelene kartone. Tko je protiv, digne glavni iz drugog bloka i ovaj, njegovi za njim. Tako da je to jedno preglasavanje, nema nekoga dijaloga, nema nikog sa strane i kad se, znate, ovaj, povedu razgovori o onim pitanjima gdje bi sada znanstvenici neopterećeni političkim blokovima i članstvom, imperativnim mandatom stranke njezinih članova, rekli nešto slobodnije i drugačije i napravili neki drugčiji pristup, toga nema jer ih tu i nema. Svede se sve na to da možete 5 ili nekoliko minuta pozdraviti skup, a onda se sve završava djelovanjem kao udruga političkih stranaka, što bi bilo u redu da je Sabor isključivo ovaj, parlament koji donosi zakone. Da.
Ali on nije to, on nije Skupština Republike Srpske koja donosi zakone i koja ima vladu, koja ima sve institucije, jeli, i kad donese nešto kao što je rezolucija o preuređenju Bosne i Hercegovine, onda tamo stoji da nitko u ime srpskog naroda ne može pristupiti razgovoru o ustavnim promjenama koje bi dovodile u pitanje 1/4 metar Republike Srpske, koje bi dovodile u pitanje pravo veta na državnoj razini koje ima delegacija, jeli, u državnom parlamentu, i ime Republike Srpske i njezino postojanje. Gdje mi možemo donijeti takvu rezoluciju? Gdje možemo donijeti odluku da se zakaže parlament, referendum gdje će se izjasniti narod kao što su to napravili drugi i tako dalje. Prema tome, bez institucionalne jednakopravnosti nema istinske jednakopravnosti. Ili se moraju ukinuti institucije entitetske, pa s njima i ove kantonalne, odnosno županijske, i preurediti zemlja, ili se mora urediti tako da svatko ima ono što imaju drugi, niko nema nešto što drugi. Evo, toliko razgovora se vodi u javnosti, uvijek se nekako se vraća na tu nejednakopravnost Hrvata, i to nam se čini zaista kao izvor svih problema, ne svih, nego većine problema. No dobro, napravili smo kao država početni korak prema Europskoj uniji, pa će nas možda i taj budući potencijalni put prema Europskoj uniji natjerati da riješimo ta otvorena pitanja. Koliko vi pratite, recimo, sami ustroj Europske unije? Vidimo sada čudne stvari, neki kažu Europske unije će se raspasti, neki kažu ne, to je samo druga priča, Europske unije će sad još jače stegnuti da se brani od nekih opasnosti izvana, dobit ćete neku naddržavu. Kako vi na to gledate? Je li put Europske unije zaista jedina opcija za Bosnu i Hercegovinu? Sam pojam unije jest pojam specifične države. Unija je oblik složene države. Konfederacija je oblik složene države. Unije u pravilu su takve organizacije gdje ne postoji uopće veza između vrha države i građanina u državi, nego samo veza sa konfederalnim članicama, jeli? Uh-huh. Odnosno članicama Unije. Evo vidite, sada postavio se problem. Unija je država koja bi barem trebala imati ustav, kao ako je država. Nema ni ona ustav, vi znate da je propala ideja da se donese ustav Europske unije, da, i da je ona još uvijek ugovorna zajednica. Ugovorna zajednica je tako labava složena država iz koje članice mogu uvijek kad hoće izglasovati, evo kao što su Englezi napravili, da iz nje izađu. Prema tome, sad se postavlja pitanje šta dalje. Ili će morati biti ustav, ili će morati jačati državnost Europske unije u smislu prenošenja nekih prava od članica na Uniju, kao što je, evo, pitanje vojske na granicama i zaštite granica Europske unije. Evo vidite, već se nešto, iako nema ustava, iako nema Unija svoju vojsku, već se nešto čini u tom pravcu da bi se mogle zaštititi granice, jer je ključno za svaku državu, i ona je država, samo ako ta vlast može djelovati na svakom 1/4 metru tog teritorija suvereno. A sada to nije slučaj. I ako ona može štititi svoje vanjske granice od opasnosti koje dolaze izvana. Vidjet ćemo što će biti. Teško je biti prorok pa odgovoriti na pitanje. Ja mislim da će opstati Europska unija i da će ona osnažiti, ali je stvar i da oni mnogo toga sami raščiste u Europskom parlamentu i da konsultiraju stručnjake međunarodne najvišeg ranga kako dalje, jeli, da bi se osmislio put jednog boljeg uređenja Unije. Ona je korisna. Ja primjećujem, i Hrvatska, otkad je
otkad je tamo, ipak da se topi led u odnosu na Hrvate i hrvatski narod, prije svega Hrvatsku državu, a onda i nas u Bosni i Hercegovini. Mislim da će, da je nešto u tom pravcu već krenulo, a da budućnost dolazi još bolja i da će to biti u korist svih članica, ako se, ne daj Bože, ne dogodi nešto što će poremetiti međunarodni odnos snaga, jeli, moći između različitih blokova i sustava svjetske politike, kao što je ovo pitanje sada u Siriji i odnosa dvije najmoćnije zemlje, pa vam se čini da negdje visi u zraku kad će i oni početi jedni na druge tamo pucati, braneći jedne, drugi druge i optužujući pred međunarodnom javnošću jedni druge. Dakle, da budem konkretan, mislim da Unija ima budućnost, da mi jesmo sretni, ili barem koji imamo u Bosni i Hercegovini putovnice Hrvatske, da smo državljani Europske unije i da možemo putovati svijetom bez ikakvih problema u njezinim granicama. Ali i mnogo toga drugog, da se može razmjenjivati mladež, studenti, raditi znanstveni i gospodarski projekti od zajedničkog interesa, evo kao što je da se Unija spoji jer je Dubrovnik od nje odsječen kao dio Hrvatske, dio Europske unije, kontinentalno, a da se napravi most, shvatili su da je to spajanje teritorija, jeli, i pokazali interes da pomognu da se to uradi. Ja se nadam da će stvari ići u tom smislu mnogo bolje i šire, temeljitije nego što je to do sad bilo. Na kraju emisije ostalo nam je puno pitanja, mogli smo mi razgovarati o položaju Hrvata od onih prvih višestranačkih izbora pa 95. i nadalje, ali nekom ćemo drugom prilikom, ja se nadam. Samo mi kažete ovako za kraj, jednom su pitali akademika Supeka što čitate. On je rekao Karla Maja. Ovi su mislili kao Marks, ne, čitam Vinetua. Čovjek čita lagane sadržaje. Što vi čitate ovako u mirovini? Kakvom literaturom ispunjate svoje slobodno vrijeme? Vi ste svoje znanje prenijeli studentima, oni će ga upotrijebiti kako već znaju i umiju. Što vi volite ovako za svoj guš danas pročitati? Čime se bavite? Pa reći ću vam da nemam puno vremena za čitanje, koliko sam angažiran na pisanju sada moje nove knjige Moj životni put i na jednom drugom projektu u okviru koji se radi, jeli, projekt Hrvatske enciklopedije u Bosni i Hercegovini. Tu sam urednik za oblast prava i imam određene obveze na ta projekta. Sam dva projekta angažiran. Rijetko čitam knjige od korice do korice, ali sam, na primjer, pročitao ovih dana na odmoru, jeli, preko ljeta, knjigu Gospodar svijeta. I preporučuje je čak i Papa Franjo svakom tko hoće dublje ući u ove probleme suvremenog svijeta da je pročita. Pročitao sam knjigu Komitet 300 ili Civilizacija razularenih. To sam preporučio mnogim prijateljima da pročitaju. Dakle, ima i drugih knjiga koje sam od korice do korice iščitao, ali ja mnogo više uzimam knjige da se konzultiram s drugima po određenim pitanjima kad pišem i sad sam dosta tih pjesničkih knjiga od Krleže i Nazora i drugih, Cesarića i tako dalje, Preradovića uzeo pa ih ugrađujem kao misli u ovu novu knjigu. Dakle, čitam onda ono što mi je potrebno da bih imao stavove vlastite, s kim usporediti, vidjeti jesam li u pravu, nisam li u pravu i što mogu ja mojim čitateljima onda poručiti
kao štivo iz moga pera. Profesore, što reći nego hvala vam na izdvojenom vremenu što ste nam došli na našu TV. Pripremamo sve ovo jedno vrijeme i svako dobro u daljem radu. Hvala ja i vama, a i našoj TV želim isto tako uspješan rad i velike, goleme rezultate u budućnosti. Hvala u ime ekipe još jednom. A poštovani gledatelji, bijaše to još jedna emisija s povodom. Sutra se družimo u isto vrijeme. Zrcalo tjedna. Hvala na pozornosti.